zadušaj iz Sutrašnjeg Pozaga među učenika i djelatnika prve osnovne škole i svoje osnovne izvješće o radu naše škole za proteklu školsku godinu imati da u pisanom obliku je u kratkim crtama da ponovim. Generalno je vezano za našu školu manje više znanja i ponovit ću, znači centralna, pored centralne škole u Lancu imamo još područne škole ovdje u gradu Mala škola, područna škola Prvn, Čarigaj, Dužice, Rasno, Kuhovo, te područna škola u Tušnovićima i Moko. U protekloj školskoj godini u našu školu je pohađalo 1098 učenika, od toga 507 učenika je bilo u centralnoj školi Planzu, ostatak, dakle 589 učenika je raspoređeno po navedenim područnim školama. U sklopu naše škole znamo da je djeluje odjel učenika s posebnim potrebama, u protekloj školskoj godini taj odjel je bilo upisan 10 učenika koji su pohađali, dakle, taj odjel i naravno bilo još učenika sa djelomičnom integracijom, nekog učenika, dakle to su učenici uglavnom starijeg uzrasta koji djelomično, da dakle, kako sam rekao, pokazuju taj odjel. Uz redovitu nastavu koju smo izvodili profesionalnom kalendarom i našeg resornog ministarstva, u našoj školi izvodimo i odnosno provodimo i niz drugih akcija, ali navešću neke, dakle provodimo brojne humanitarne akcije, tako da evo, za vrijeme božićnih i uskrsnih blagdana provodimo humanitarne akcije, tako da pomažemo građane, naše sugrađane slabije imovinskog stanja, a na taj način dakako i naše učenike od malih nogu educiramo, dakle, da u nekom humanitarnom karakteru, odnosno da obrađuju, do sad imaju ugrađen humanitarni taj karakter. Nadalje, prikupljamo stari papir, protekloj školskoj godini smo prikupili negdje 12 tona papira, prikupljamo također plastični i plastiku, protekle školske godine smo prikupili negdje oko 100 velikih vreća, naravno škola ima neke koristi od toga, što se tiče tih sredstava koje dobio od tih prikupljenih materijala, a i naravno naše učenike educiramo, odnosno učimo ih da od malih nogu razvrstavaju otpad. Što se tiče drugih aktivnosti, odnosno većih ulaganja u našu školu, izdvojio bih neke, evo, nekako prošlo školsko godinu ovo vrijeme kada smo podnosili izvješće, vršeni su završni radovi na preuređenju mokrog čvora u maloj školi, već od ranije izmijenjeno krovište na maloj školi, ovdje u gradu, promijeni su otvori, urađena termofasada, tako da je danas mala škola, naša mala škola, dakle, da radimo prije 3-4 godine, izuzetno uređena i funkcionalna. Nastavit ćemo naravno dalje uređenje te male škole, prećemo dakako na dvorište i uređenje stubišta i hodnika. Nadalje, imam pripremljenu projektnu dokumentaciju za područne škole u Dužicama i Tušnovićima, projektnu dokumentaciju koja je već od ranije, dakle, pripremljena za u sklopu projekt energetske učinkovitosti koji je provodio UNDP i naša i vlada županije Zapadne Hercegovačke. Sada je nešto stalo uvezano za škole, ali mi nadam se dovoljno vrijeme da se nastaviti da ćemo te dio škole urediti, dakle u sklopu projekta energetske učinkovitosti. Pored područne škole Bokrov grad Široki Brijeg je kupio zemljište, nadamo se da će za proširenje školskog igrališta i dvorišta, nadamo se skorom, dakle, završetku tih radova, uređenju igrališta i školskog dvorišta, dakle, proširenju. Također, grad Široki Brijeg je osigurao sredstva za preuređenje cjelokupnog Bokrovog čvora u centralnoj školi u Plancu, dakle, vrijednost je negdje oko 10.000 kajmu, ako se ne varam, izrađena je projektna dokumentacija, provedena je natječajna procedura i nadamo se u skoroj realizaciji tog programa projekta, vjerovatno negdje završetkom ove nastavne godine. Na kraju bih spomenuo jednu projekat koji su pokrenuli profesori Mara Pošćanića u našoj školi, to je projekt Happy School, Sretna škola, koji je cjelogodišnji edukativno zabavni program koji smo u protekle školske godine otpočeli u našoj školi, ove godine nastavljamo, dakle, sama riječ kao edukativno zabavni program, to je jedan nastavni aktivnost koje provode naši djelatnici s našim učenicima, radi se o projektu, dakle, kroz svaki mjesec neka aktivnost.
taj projekat inače naišao na odobravanje i naravno i onih zbog kojih je napred naših učenika, njihovih roditelja, svih djelatnika, a evo i dobili smo značajna sredstva od grada Širokog Brijega i našeg resornog ministarstva za realizaciju tog projekta, na čemu im se iskreno i zahvaljuju. Evo i na kraju još se zahvalio u ime svih učenika, njihovih roditelja i djelatnika naše škole na besplatnim udžbenicima za ovu školsku godinu od vlade županije Zapadne Hercegovačke i našim resornim ministarstvom na čelu sa gospođom Ružicom Nikolić. Znamo svi da su ove godine od 1. do 5. razreda naši učenici dobili besplatne udžbenike. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo, gospodine Kraću. Gospodine Antone. Da će se vratiti ležeći policajci, oni znači dvije godine su prošle, oni nisu vraćeni, ne postoji nogostup, zaštitna ograda, prošlo je ljeto, mogu se radovi neosmetano obaviti, oni nisu. I eto, samo me zanima, evo meni je danas drago što smo usvojili ovaj prijedlog javnog interesa za izgradnju nogostupa i potpornih zidova. Samo se nadam da ćemo uskoro taj isti prijedlog vezan za područja oko škola također imati i usvojiti. Hvala. Hvala lijepo. Imali potrebe to odgovarati? Продолжение следует...